Draga braćo i sestre, već dugo se mučim s jednim pitanjem. Koliko se trudim svojim životom ugoditi Bogu, a koliko svijetu? Koliko nastojim prilagoditi se ljudima na način koji Bogu nije ugodan? Zapravo, koliko se moj život ili koliko je moj život zbilja izazov i znak ljudima koje srećem, s kojima pričam, koji me ovako ili onako poznaju. Znate zašto postavljam ovo pitanje? Zato jer ne osjećam i ne vidim neko značajnije ili vidljivije neprijateljstvo od tog svijeta prema meni. Sad ova stvar može izazvati kod nekih od vas zbunjenost. Naravno da ja ne težim za neprijateljstvom ovoga svijeta. Da nije u tome poanta. I dobro, možda će ono u ovom smislu doći sutra. Ali ja se pitam, Bože, jesam li ja preblag ili gore od toga? Premlak. Na ovo pitanje ili na ova pitanja su me potakli neki važni stihovi u Bibliji koje iznova čitam. Pa otvorite Ivanovo evanđelje u 15. poglavlje. Čitam od 14. do 20. stiha. Vi ste moji prijatelji ako učinite što vam zapovijedam. Više vas ne nazivam slugama, jer sluga ne zna što namjerava činiti gospodar. Nazvao sam vas prijateljima jer vam saopćih sve što sam čuo od oca. Niste vi mene izabrali, nego sam ja izabrao vas i odredio vas da idete i rodite rod i da vaš rod ostane i da vam dadne otac što god zamolite u moje ime. Ovo vam zapovijedam, da ljubite jedan drugoga. Ako vas svijet mrzi, znajte da je mene mrzio prije vas. Kad biste pripadali svijetu, svijet bi ljubio svoje. Budući da ne pripadate svijetu, ja vas izabrah od svijeta, zato vas svijet mrzi. Sjetite se riječi koje rekoh, nije sluga veći od svoga gospodara. Ako su mene progonili, vaš će progoniti. Ako su moju riječ držali, i vašu će držati. Pa sam stavio naslov današnje propovedi: prijateljstvo prema svijetu, neprijateljstvo je prema Bogu. I to prema onome što piše u Jakovljevoj poslanici, 4. poglavlje, 4. stih, otprilike baš tako, gdje kaže: preljubničke duše, zar ne znate da je prijateljstvo prema svijetu, neprijateljstvo prema Bogu? Dakle, tko god hoće da bude prijatelj svijetu, postaje neprijatelj Bogu. Sad nije lako reći amen. Idemo ovako. Idemo definirati nekoliko stvari. Što je to prijateljstvo prema Bogu, a onda što je to neprijateljstvo prema odnosno što je to prijateljstvo prema svijetu. Znači, što je prijateljstvo prema Bogu i što je prijateljstvo prema svijetu? Prijateljstvo prema Bogu, evo ovako, ukratko. Prvo, preduvjet je da čovjek postane dijete Božje. Da čovjek preda svoj život Kristu i tada on postaje ukućanin Božji. On je prije bio ne naroda Božjeg, sad je dio naroda Božjeg. Što Petar piše u svojoj poslanici. To je preduvjet. Ne možemo govoriti o prijateljstvu s Bogom ako čovjek nije nanovo rođen. Slažete? Tako riječ Božja kaže. Dobro. Druga stvar je ovdje zapisano, vratite se u 15. poglavlje Ivanovog evanđelja, što sam malo prije pročitao,
Kaže, vi ste moji prijatelji, 14. stih, znači Ivan 15.14, vi ste moji prijatelji ako učinite ili ako činite ono što vam zapovijedam. Jel vidite ovo? Znači, prijateljstvo prema Bogu je vršenje njegovih zapovjedi. Ovo kaže svojim učenicima. Znači, nije dovoljno, jedan put si pripao Bogu, u redu, jeli, a sada on kaže, ja vas zovem svojim prijateljima, ako činite što vam zapovijedam. Znači, vršiti zapovjedi je dio prijateljstva, vršenje zapovjedi dio prijateljstva s Bogom. To je sasvim jasno. I možemo kazati, to je 10 zapovjedi, jeli, i u tome, u tim zapovjedima, na početku svega toga skupa, znamo dobro da je to ljubav prema Bogu. Vrijeme provedeno s njime. Iz toga proizlazi ono što je Bogu ugodno. Svet, život. Budite sveti jer sam ja svet. I to je taj mio miris koji se diže Bogu i on je ugodan Bogu najprije. A onda se nešto događa sa nekim ljudima. Taj miris djeluje na neke ljude. Vršiti njegove zapovjedi možemo i ovako kazati. Pa biti u prijateljstvu s Bogom je upijati njegovu riječ. Ne kao šturo znanje, nego kao riječ koja mijenja srce. Kao što sama riječ kaže, ima i težih dijelova, ima i lakših dijelova. Ima dijelova koje ohrabruju, koji tješe, ima dijelova koje su bolno istinite za naš život, ali hvala Bogu, on je istina koju ja prihvaćam i jedino on je taj kojemu se klanjam. Jedino on je onaj koji zna uvijek dobro udariti i dobro poviti. Znači, riječ, vršiti njegovu zapovjed, to je ono, vezano je za riječ. Ne može čovjek vršiti zapovjed ako ne poznaje riječ. Ako se ispravno ne služi tom riječu. Da ne uđem duboko u to nekom drugom prilikom. Druga stvar, vršiti Božju zapovjed znači biti u odnosu. Kaže, neprestano se molite. Jel tako? Uvijek se zahvaljujte. To je molitva. To znači vršiti njegovu riječ. Isto tako. Znači, ne možeš biti prijatelj Bogu ako ne upoznaješ njegovu riječ i ne dopuštaš da te mijenja. Ne možeš biti u prijateljstvu s Bogom ako redovito nemaš odnos s njime kroz molitvu. Ne možeš biti prijatelj Bogu ako što ovdje kaže, ljubite jedni druge, ili tako, ako nisi u zajedništvu. I to je, najbliži odnosi su najbolji test ljubavi Božje koja kola kroz naš život. Zar ne? I zbog toga se Bog služi najbližim odnosima da bi nas istesao, da bi nas upotrijebio. Znači, vršiti zapovjedi, pogledajte što to znači. To nije samo ono općenito, to je vrlo, vrlo, vrlo konkretno. Zašto sve ovo skupa? Jer ovdje kaže u 15. stihu, 15. poglavlja, nazvao sam vas prijateljima jer vam saopćih sve što sam čuo od oca. Znači, on ima povjerenje. I koji je smisao? Smisao se očituje svega toga skupa u sljedećem stihu. Niste vi mene izabrali, nego sam ja izabrao vas i odredio vas da idete i rodite rod i da vaš rod ostane i da vam dadne Otac što god zamolite u moje ime. Znači, predviđeno je. On je predvidio da idemo. Gdje da idemo? Zar nije Isus Krist rekao, idite i učinite učenicima mojim sve narode svijeta? To je naše poslanje. Naše prvo zanimanje nije biti učitelj, nije biti strojar, biti ovo ili ono, biti liječnik, odvjetnik, tokar. Naše prvo zanimanje, ako se nazivamo kršćanima, je biti svjedok. Da idemo i rodimo. I ova riječ, da idete,
jedan aktivan glagol. I to je on odredio. I zašto sva ova priča? Zato jer je to znak prijateljstva prema Bogu. Za posljedicu, zapazite ovo, za posljedicu, ovo je sasvim bilo ukratko, za posljedicu jasno prijateljstvo prema Bogu neminovno donosi neprijateljstvo prema onome koji sije riječ Božju. Dakle, čovjek koji je prijatelj Božji, koji je u odnosu prijateljstva kroz sve ovo što sam malo prikazao i još mnogo toga, to neminovno, ako je to prijateljstvo jasno i čvrsto, neminovno donosi neprijateljstvo s druge strane. Onaj koji živi u svjetlu evanđeoskih istina neminovno mora susresti protivljenje s druge strane. Ovdje Isus kaže, pogledajte, u 18. stihu, u nastavku kaže, 15. pola, ako vas svijet mrzi, znajte da je mene mrzio prije vas. Pogledajte da Isus to ne kaže bilo kada, nego nakon što je kazao, moji ste prijatelji, ako vršite moje zapovjedi, ako idete, jeli, i odmah ih suočava s onim što će slijediti. I zato kaže, ako vas svijet mrzi, znajte da je mene mrzio prije vas. Isus očekuje takovu reakciju svijeta. Isus očekuje takovu reakciju svijeta. Je li to tako mora biti? Mora biti, nažalost, jer su tako stvari postavljene. Jer je čovjek, pali čovjek, više ljubio tamu nego svjetlo. O tome se radi. Isusov život polučuje mnogo mržnje. Više mržnje je na tom području bilo kad se Isus pojavio i kroz to vrijeme, nego kad ga nije bilo. Vi se slažete? Više očitovane, možemo ovako kazati, još možda preciznije malo, više očitovane mržnje kad se Isus pojavio, više se manifestiralo nego kad ga nije bilo. Isusov život. Što je to polučilo toliko neprijateljstva prema njemu? A on je uzrokovao? Imamo riječ, tako? Istina, sve povezano. Istina, čak i ljubav. Ima ljudi koji ne podnose ljubav. Ima ljudi koji ne podnose da im se oprosti. Ima ljudi koji ne podnose ljubav, jer ih ljubav podsjeća na ono što bi oni trebali živjeti. A to ne žele. Riječ Božja kaže da ljudi ne žele. Da to nije samo neznanje. Isus na jednom mjestu kaže, zbog neznanja i okorjelosti srca svoga. Pazite, koliko god to grubo zvučalo kad razmišljamo možda o nekim našim bližnjima. Ljudi zapravo ne žele Boga, jer oni žele biti Bog. Isus je došao i on govori istinu o čemu? O stanju ljudske duše. I ne zanima ga jesi li bio preljubnik, jesi li bio lihvar, carinik. I ne zanima ga jesi li bio kralj ili kraljica. Ne zanima ga što si bio do tada, koliko si učinio. Ne zanima ga. On dolazi da kaže imaš problem. I to nije lako čuti. I on govori, imenuje stvari. I ljudi su izgubljeni. Neko je, pa se to očituje kroz njegovo licemjerstvo, kroz njezinu bludnost, kroz njegovu lakomost, jel, kroz njezinu samopravednost.
čovjekovu. Žene plaču za Isusom, je li prema križu on ide sav krvav, ne plačite za mnom, kaže on. Vi imate problem, plačite nad sobom, nad svojom djecom. Vi imate, ja nemam problem, vi imate problem. Žene nisu ništa napravile, žene nisu razbojnice te. A on im kaže, pogledajte. Pa on ljudi kaže, e, na onaj je pao zid. Ma ne, svi ćete tako stradati ako se ne obratite. Pogledajte, Isus, kad pogledate njegovo djelovanje, on prema svakome hoće kazati da je izgubljen. I onaj hromi, i onaj slijepi, kaže, pazite se šta gore ne dogodi. Ima gora stvar, završiti svoj život u paklu za cijelu vječnost. Isus dolazi i kaže nepopularnu riječ, nepopularnu istinu. Isus izaziva silu tame koja vlada ljudskim srcem sve dok se ne naseli svjetlo, sve dok on ne razdani taj mrak. Isus u razgovoru s Nikodemom u 3. poglavlju Ivanog evanđelja 19. stih kaže: svjetlo je došlo na svijet, a ljudi su više voljeli tamu nego svjetlo, jer djela su im bila zla. Ima nešto u čovjeku što zna da griješi ili kad griješi. U dubini zna. Ljudi znaju kad se Bog približi, kad se istina približi, kad se ljubav približi, ljudi znaju da bi trebali nešto mijenjati. Ljudi znaju negdje u sebi duboko da više ne bi mogli raditi ono što su radili do tada. Ljudi znaju da bi izgubili kontrolu. Ljudi puno toga znaju, ali ne znaju zapravo da bi to bilo dobro da izgube kontrolu. Ne znaju da bi to bilo dobro da ne rade što hoće. Ne znaju da bi to bilo dobro da se ne oslanjaju na sebe, ograničene, slabe, ovakve i onakve, od dana do dana. Već da bi bilo dobro da se oslone na nekoga ko zna, ko može. Ali djela, jer djela su im bila zla. I zbog toga dolazi do tog neprijateljstva prema onome koji donosi riječ, prema onome koji donosi istinu, koji donosi istinu u ljubavi. Druga stvar, što je to, pokušao sam sad, prijateljstvo, što donosi prijateljstvo prema Bogu? Prijateljstvo prema drugom, prijateljstvo prema svijetu. Što je to prijateljstvo prema svijetu? Najprije, što je svijet u ovome kontekstu? Prijateljstvo prema ovome svijetu je prijateljstvo prema ljudima koji su izgubljeni pred Bogom. Pazite, prijateljstvo prema svijetu u jednom kontekstu je prijateljstvo s ljudima koji su izgubljeni pred Bogom. A prema kojima nemamo snažan impuls da im kažemo evanđelje. Pazite, promislite malo o ovome. Ako nemamo snažan impuls da podijelimo evanđelje, da kažemo ono što je Isus kazao našemu bližnjemu, kogod da je, pogledajte lepezu kojima Isus govorio, koje je susretao. Tu su bili laki ljudi, teški ljudi, koji su, zar Isus nije ne znao kako će reagirati? Tako, on je znao. Ipak je rekao, zar ne? Ako nemamo impuls da podijelimo evanđelje našim bližnjima, onda smo vrlo blizu prijateljstvu sa svijetom koje nije ugodno Bogu. To je pričanje istih priča kao što i svijet priča. To je komentiranje događaja kao što ih svijet komentira. To je neprestana priča o svakodnevnici kao jedinom životu.
To je planiranje vezano za prolazne stvari. To je planiranje vezano za prolazne stvari. Ja ću ovo kad bude novo, kad bude ono. Koliko planiranja ima u svezi Božjeg kraljestva? Koliko ima planiranja vremena, misli o mojim bližnjima, o tome što bih ja mogao sa onim što mi je Bog dao? A koliko ima planiranja u svezi kuće, u vezi stana, u vezi zemlje, u vezi diteta i škole koju će pohađati? Koliko srca je tu? I to ništa nije problem samo po sebi. Ali Bog daje izvanrednu mjeru u svojoj riječi. Kaže, oni koji kupuju kao da ne kupuju, koji se upisuju kao da se ne upisuju, koji se žene kao da se ne žene. Isus nije protiv lijepih stvari, prolaznih stvari ovoga svijeta, koje nisu same po sebi grijeh. I on je jeo, i on je pio, i on se družio, ali on je sve to radio sa svrhom i sa razlogom. To nije bilo samo po sebi svrha. Svijet, kad riječ Božja govori o svijetu, bliska riječ, to je svjetovnost. Naravno, to se odnosi na sve ono što piše u Galačanima, 5. poglavlje, svađa, bludnost, idolopoklonstvo i sve što spada po to, razuzdanost bilo kakove vrste i tako dalje. I tako dalje. Svijet i svjetovnost ima mnogo podružnica. Isusa farizeji optužuju da je prijatelj carinika i grešnika u više navrata. Samo zato što su ga vidjeli da s njima jede i pije. Međutim, to je samo dijeličak. Ako nemaš cijelu sliku, u iskušenju si da na osnovu dijelička doneseš za krivi zaključak. Ovi farizeji nisu htjeli vidjeti da je on bio kod njih kako bi im tamo gdje se oni nalaze posvjedočio. Kako bi im tamo rekao da imaju problem, da se obrate. Isusu nije bilo stalo do običnog druženja. Njemu je bilo stalo da svi ti ljudi da se spasu i da se druži s njima za cijelu vječnost. Njemu je bilo stalo do druženja, da. I njemu je bilo više stalo do druženja nego ljudima. Njemu je bilo stalo do ovozemaljskog trajanja druženja s njim, a onda zauvijek. Pavao kaže, u svezi svega ovoga, ne suobličavajte se ovome svijetu, nego se preobličavajte obnovom svoga uma da mognete uočavati što je volja Božja, Rimljanima 12.2. Da mognete uočavati, pazite, jer ta sklonost, živimo u svijetu i sklonost da se suobličavamo, da nekako ne budemo protiv struje, nego imamo tu sklonost da se nekako naslonimo, pogotovo ako živimo u svijetu u kojem većina ipak, nažalost, ne poznaje Boga. Imamo sklonost. I ako se ne preobličavamo stalno, iz dana u dan, nećemo ni primijeti da smo možda u nekoliko relacija. Da smo se u nekoliko relacija suobličili sa svijetom. Volja Božja, kaže da mogu ne to učiniti, što je volja Božja? Volja Božja je da se tvoji i moji bližnji spasu. To mi treba biti kristalno čisto i jasno. Volja Božja je da oni vide svoju izgubljenost. Da vide Božju ljubav u Isusu Kristu na križu. Božja volja je da vide nutarnjim očima svoj grijeh i svoju odvojenost od Boga. Volja Božja je da tebe i mene upotrijebi za ovog kratkog proputovanja. I ako je to tako, i u praksi, onda će izgleda neminovno biti mržnje
i odbacivanja od strane ljudi iz naše okoline. Naravno, to nije cilj. To je posljedica prijateljstva s Bogom i življenja prema njegovim istinama. Ako te mržnje u nekom obliku nema ili je tek rijetka pojava, legitimno je da se zapitam što je to sa mnom. Kako je moje prijateljstvo s Bogom? Kako je moje vršenje zapovjedi? Kako je moja ljubav prema njegovoj riječi? Kako je moje vrijeme provedeno s njime? Kakva je moja strast i želja da idem i podijelim evanđelje sa izgubljenim dušama, kako god se one zvale, čime god se one bavile? Pogledajte zanimljivo u ovoj velikosvećeničkoj Isusovoj molitvi u 17. poglavlju. Otvorite za trenutak jedan stih gdje sam malo zapeo, 14. stih. Pazite, ovu velikosvećeničku molitvu mnogi uzimaju kao primjer jedinstva među ljudima. Jedinstva među vjernima ili jedinstva prema onima koji se nazivaju vjernicima. Međutim, ima jedan stih, a to je ovaj 14. koji kaže ovako: ja sam im predao riječ tvoju i svijet ih zamrzi, jer više ne pripadaju svijetu, kao što ni ja ne pripadam svijetu. Točka. Znači, ja sam im predao riječ tvoju, oni su postali moji, postali su djeca Božja. Tu riječ Božju, ako su oni uzeli, ako je žive, onda je oni dijele. Ako je oni i dijele svojim životom i svojim riječima, onda će i svijet zamrziti. To ne znači svaki čovjek u svako doba. Ali to će biti jedna vrlo ozbiljna pojava. Evo, tako mogu kazati. To će biti jedna vrlo ozbiljna pojava. Da li ja to izbjegavam? Na jedan vješt način. Kad je Petar primio duha Božjega, onda mu više nije bilo stalo da pošto poto zaštiti svoj život od neugodnosti. Je li tako? Jer kad je zatajao Isusa nekoliko puta one noći, on je poželio sačuvati svoj život od neugodnosti ili čega težega. Poslije bio je slobodan kad je primio duha, kad je riječ Božja sjela na pedesetnicu posebno. Bio je čovjek kojemu je bilo stalo ugoditi Bogu i ništa ga nije drugo zanimalo. Bilo mu je stalo ugoditi Bogu, ne ljudima, i zato je rekao onima koji su bili okupljeni: vi imate problem, vi ste ga razapeli. A ljudi mogu kazati: pa nisam ga ja razapeo, nisam ni bio tamo. Ali jesi, prijatelju, svojim grijehom si ga i ti razapeo. Dakle, bilo mu je stalo ugoditi prvenstveno Bogu, a ne ljudima, iako je on imao kasnije povremenih posrtanja, znamo to. Da, svijet u nama je, i kad se želimo svidjeti svojim poznanicima i kad zatajimo u nekim običnim razgovorima Isusa, a znamo što bismo trebali reći, kad ne kažemo ono što vjerujemo, jer kao znamo da nema smisla, jer smo već toliko puta govorili. Koliko je puta Isus govorio? Koliko puta Pavao govorio? Koji zbog ljudskosti, tjelesnosti, dakle svjetovnosti, dakle svijeta u nama, mi njega zatajimo? Svijet taj koji propada ne čuje ono što treba čuti. Prošli tjedan sam dvijema osobama u razgovoru kazao o potrebi da svoj život što prije predaju Kristu.
Rekao sam im kako u njihovom životu ne postoji važnija tema. Rekao sam im da su izgubljene doslovno. Rekao sam im da su izgubljene pred Bogom i da se tu ne radi o popravljanju stvari, o popravljanju života, nego kompletnom remontu pri kojemu je glavni izvođač radova sam Bog. Rekao sam im da što se više trude popraviti, činiti dobra djela, to više upadaju u živo blato svoje nemoći. Već u početku ove riječi koju držim pred sobom, koju vi imate pred sobom, je zapisano u 3. poglavlju Postanka, možete to otvoriti, 15. stih. Već u početku je zapisano, nakon pada, Jahve Bog reče zmiji, neprijateljstvo ja zamećem između tebe i žene, između roda tvojeg i roda njezina. I pazite dalje, on će ti glavu satirati, a ti ćeš mu vrebati petu. Već u početku je zametnuto, u početku, ali ne u samom početku, nego u početku nakon pada se je zametnuto je neprijateljstvo. Jer što ima svjetlo s tamom? Već u početku je dano proročanstvo koje se odnosi na dan današnji, kroz cijelu povijest. Oni koji su u Kristu Isusu, oni koji su ponizno predali svoj život Isusu Kristu, oni koji ljube bližnjega, koji mu žele iz ljubavi kazati da ima problem, najteži problem, oni koji ljube Boga i spremni su odustati od svoga života, oni koji ne žele sačuvati svoj život, jer ko želi sačuvati svoj život, izgubit će ga. Oni su stalno upadali u neprijateljstvo prema ovome svijetu. To jest, neprijateljstvo svijeta je stalno bilo manifestirano, bolje tako reći, prema njima. Jer tama želi eliminirati svjetlo. Ali svjetlo svijetli u tami, tama ga ne obuze. I to je dobra vijest. I to je istina. Isusu nije bilo stalo do pomirenja među ljudima. Pazite. Isusu nije bilo stalo do pomirenja među ljudima koliko mu je bilo stalo do spasenja ljudi. To je razlika. I nakon što se ljudi spasu, onda oni mogu biti u miru među sobom. U posljednja vremena piše, ljudima će više biti stalo do mira i sigurnosti, do vanjskog mira i vanjske sigurnosti, tjelesne sigurnosti, ali ne i do unutarnjeg Božjeg mira i Božje sigurnosti. To piše u 1. Solunjanima, 5. poglavlje, 2. i 3. stih. I baš zbog toga, zbog vremena u kojemu živimo i zbog težnje ovoga svijeta, za lažnim mirom, za lažnom sigurnošću, za prolaznim blagom, onaj koji se smatra kršćaninom treba govoriti svome bližnjemu jasno, odvažno i s ljubavlju i sa strašću. Treba se odijeliti nadalje od svakog grijeha kojeg prepoznaje u svom životu, koji ga čini teškim, sputanim, mlakim i ne znam kakvim sve već ne. Treba pogledati na križ na koji smo pozvani, na Isusa Krista, pomno pogledajte onoga koji je bio razapet zbog vašeg grijeha da bi se vi spasili. Budite spremni na neprijateljstvo ovoga svijeta. Budite spremni na nepravdu. Budite spremni na sve varijante
pogledajte na mene. Ali ima dobra vijest. Ja sam pobjedio svijet. Ima dobra vijest. Sve će ovo proći vrlo brzo. A ono što će ostati i ono što će biti jest druženje s prijateljem nad prijateljima za cijelu vječnost. I to više nitko i ništa neće moći ukrasti. Tamo gdje više neće biti boli, tamo gdje više neće biti raka, tamo gdje više neće biti svađe, gdje neće više biti nepravde, tamo gdje je svjetlo koje od janjeta Božjeg svijetli onima koji njega ljube, onima koji su mu pripali. Zato neka naš život, jer nema previše vremena. Danas je dan za odluku, za promjenu. Danas je dan za molitvu. Danas je dan da mu dođeš, klekneš pred njega i kažeš mu oprosti mi Bože. Učini nešto s mojim životom, promijeni. Ja ne želim neprijateljstvo ovoga svijeta, želim prijateljstvo s tobom i tebi ugoditi. I što bude, što ti dadneš. I neću se ljutiti, i neću plakati, i neću mrmljati, i neću kukati, i neću se čuditi svemu onome što slijedi kad sam s tobom, ne radujem se zemlji. Kad sam s tobom, ti si moj mir, ti si moj život, ti si moj kruh, moja voda, sve ono što meni treba dok sam na putovanju kroz ovaj život. Neka je slavljeno i hvaljeno ime Gospodnje, Isus Krist. Amen. Amen.